Vi javite kad se spremi. Može? Svi? Dobar dan svima. Prije svega želim se ispričati svima onima koji su me jučer pokušavali dobiti, a nisam bila dostupna. Svjesna sam da je to vaš posao. Međutim, jučer, osim što je bio težak dan, iz poštovanja prema kolegama iz Mosta i u konsultaciji s njima, odlučila sam pričekati sa svojim obraćanjem u nadi da će oni imati priliku u miru predati svoju listu za Europski parlament. Međutim, naravno, vidjeli se da se to nije dogodilo. Počele su kružiti različite netočne priče. Stoga sam danas sazvala ovu presicu kako bih rekla ono što se doista dogodilo. Također, na tom tragu želim naglasiti da sam se čula sa kolegama iz Mosta, da sam im najavila svoju presicu, te da su obavješteni o tome što ću reći. S obzirom na našu višegodišnju zajedničku suradnju, smatram da je to elementarna pristojnost i poštovanje prema svemu onome što smo radili zajedno. Uvodno želim reći da do razilaženja između nas i Mosta nije došlo zbog liste za Europski parlament. Predmet rasprave među nama bile su različite nesuglasice oko same kampanje i onoga što je njoj prethodilo i koje, nažalost, unatoč zajedničkom pokušaju, nismo uspjeli razriješiti. Lista za Europski parlament je samo jedan konkretan događaj koji je bio fiksiran jučerašnjim datumom i u tom smislu su onda i neke stvari, odnosno činjenice da se mi na njoj ne nalazimo, izašle na vidjelo, pa je onda nastao i povod za ovo obraćanje i uopće osvjetljavanje cijele situacije. Što se tiče same liste za Europski parlament, meni je bilo ponuđeno listu za Europski parlament. Zbog činjenice da je na istoj listi izrazio želju da bude i kolega Miletić, a s obzirom na nedavne događaje u same kampanje, odnosno ne na neka razlikovanja u određenim stajalištima, nego na činjenicu da se kolega Miletić od mene javno ogradio, smatrala sam da ne bi bilo vjerodostojno i da nije primjereno da nosim zajedničku listu. Budući da i dalje stavljam integritet i principe ispred briselskih i bilo kojih fotelja, u krajnjoj liniji to nije pitanje rečenica koje ću ja ovdje govoriti, nego konkretnih postupaka iz kojih proizlazi zapravo i naš integritet. Ja sam odustala od nošenja liste za Europski parlament i sudeći prema trenutnom rejtingu Mosta, izglednog briselskog mandata. Naime, nemam nikakav problem s time da imamo različita stajališta po nekim pitanjima i dalje smatram da smo se u mnogim pitanjima, pa i pitanju života, puno više slagali nego što smo se u nekim stvarima razilazili. Moja ideja političkog djelovanja bliska je i izvornoj ideji Mosta, a to je da ako imamo zajednički cilj, da se oko mnogih drugih stvari i možemo dogovoriti dokle god poštujemo jedni druge i međusobno se uvažavamo. U trenutku kada to više nije slučaj, odnosno kada se jedni od drugih počnemo ograđivati, onda ne vidim način da zapravo budemo vjerodostojni i smatrala sam da bi bila zapravo izdaja integriteta i birača da okrenem glavu na drugu stranu, nosim zajedničku listu koja nije konzistentna, što bi bilo i štetno za samu listu, a koji je do sada kao praksa, nažalost, bio dobro poznat u hrvatskoj politici, a to je da se dokopam briselskog mandata ili uopće bilo koje druge funkcije. Stoga smatram da je mnogo poštenije i ispravnije da sam odustala od te liste i da ostajem djelovati u Hrvatskom saboru.
Ono što je u tome također presudilo je činjenica da se Hrvatska danas nalazi u teškoj situaciji sa nezavidnom budućnošću ukoliko dođe do sklapanja neke trgovačke koalicije s HDZ-om, a bilo koja koalicija s HDZ-om koja će osigurati većinu, s obzirom na njihovu političku praksu, sigurno će biti trgovačka. U razgovoru s Ninom oboje smo zaključili da sada nije trenutak zadizati sidro i bježati na neke bolje funkcije, nego, uvažavajući povjerenje građana, ostati ovdje i boriti se za bolju Hrvatsku. Nema prodaje, nema ni predaje. Što se tiče netočnih informacija koje su kolale u javnosti oko Nine Raspudića i liste za Europski parlament, istina je potpuno suprotna onome što je objavljeno. Ne samo da Nino Raspudić nije trebao biti na listi za Europski parlament, nego je unatoč uvjeravanju vodstva Mosta da i on stane na listu kako bi sama lista bila jača, to rezolutno odbio, jer nije htio varati birače s obzirom da ne želi ići u Brisel i oboje smo također smatrali da je to neprimjereno. Što se tiče konačne liste koju je Most predao, ja im doista, poštujući volju birača i sve ono što smo prethodno zajedno činili, želim sreću u ostvarivanju njihovog europskog mandata, a što se tiče različitih pitanja koja su mi prethodno postavljena oko suradnje sa HSP-om, mogu samo reći da u trenutku dok sam ja još uvijek trebala tu istu listu nositi, ta opcija nije bila na dnevnom redu, tako da o njoj doista ne znam ništa. Toliko od mene, nemam namjeru ovu cijelu temu razvlačiti, niti na njoj politički profitirati. Nije primjereno nakon svega što smo prošli zajedno da se obračunavamo, niti ću to sigurno činiti putem medija. Neke važne stvari za koje sam vjerovala da su na dobrobit Hrvatske bile su plod naših zajedničkih inicijativa i sada i u budućnosti, gdje nastavljamo u ovom trenutku djelovati kao nezavisni zastupnici, bit ću itekako otvorena za suradnju sa svima, pogotovo s Mostom s kojim sam prošla jedan dio političkog puta u svim onim inicijativama koje će ići na dobrobit naše zemlje. Hvala.